Jadran Galenski laboratorij udvostručio prihode u samo 5 godina. Razlog rasta je nastavak odličnih prodajnih pokazatelja gotovo svih ključnih brendova. U Pinezićima na otoku Krku traju radovi na izgradnji mini kružnog toka. Projekt je vrijedan 32 tisuće eura. Povodom Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine u Bošnjačkom domu kulture u Rijeci održan kulturno-umjetnički program. U Kostreni održana međunarodna trail utrka i Kostrena Cup 2024. Vrijeme sutra oblačno s povremenom kišom, puhaće jako i olujno jugo. Najveća hrvatska farmaceutska kompanija Jadran Galenski laboratorij povećala je svoje prihode u samo 5 godina. Nerevidirani rezultati za prošlu godinu predstavljaju rast od 19%, odnosno 18% na razini cijele grupacije. Na svim tržištima postižemo stvarno odlične rezultate. Mislim da je to na kraju krajeva rezultat izvrsnog rada ovoga ljudi u JGL-u koji su svojom motiviranošću i stručnošću uspjeli vrijednost tih naših proizvoda približiti pacijentima i potrošačima. Na povećanje prihoda su utjecali proizvodi iz ključne terapijske te dvije strateške terapijske skupine. Nama je najveća terapijsko područje ono što mi zovemo gripa i prehlada, gdje su nam ovoga Aquamaris Meralis i nakon toga dolaze dermatologija i oftalmologija. To su naša tri ključna terapijska područja. Kompanija koja broji oko 1270 zaposlenika pamti će prošlu godinu i po završetku projekta Integra. Investicije vrijedne 53 milijuna eura kojom stvara preduvjete za daljnji rast. Nakon 3-4 godine rada na projektu koji se sastoja od tri komponente, investicije u nove sterilne proizvodne kapacitete, u nove laboratorije za istraživanje, razvoj i kvalitetu i u novo logističko i distributivno centar gore u Kukuljanovom. Uspjeh koji je postignut rezultat je sustavne gradnje svih operacija kompanije, kako onih u matici, tako i na tržištima. Mislim da za ono svaki uspjeh trebaš imati znanja, trebaš imati puno rada i trebaš imati sreće. Mi kontinuirano radimo na razvijanju ovoga novih proizvoda, otvaranju novih tržišta. Direktor kompanije komentirao je i nestašicu lijekova za smirenje. Ne postoji samo jedan jedini razlog zašto pojedini proizvod ode u ovoga defekturu, odnosno nestašicu. U ovom slučaju je to bila nesretna situacija gdje je zbog nestašice jednog drugog konkurentskog proizvoda naglo porasla potražnja za našim proizvodom i jednostavno ovoga je prodaja bila toliko veća da nismo više mogli isporučivati. Jadran Galenski laboratorij trenutno posluje na ukupno 60 tržišta svijeta. U Pinezićima na otoku Krku traju radovi na izgradnji mini kružnog toka. Tijekom zimskih mjeseci u ovom mjestu živi 200-tinjak ljudi, no tijekom turističke sezone njihov se broj višestruko povećava, te postojeće raskrižje postaje mjesto sa visokim stupnjem rizika za sigurnost prometa, ali i pješaka. Ovaj kružni tok koji će biti izgrađen za nekih možda 15 dana ili do kraja ožujka ove godine, svakako će povećati sigurnost prometovanja vozila, ali i pješaka iz razloga što, kao što možete primijetiti, biti će izgrađen i nogostup. Sanacijom postojećeg raskrižja predviđena je nova vertikalna i horizontalna signalizacija. Vrijednost radova je oko 32 tisuće eura. To nije veliki iznos, međutim, veliki iznos upravo zato što će se povećati u značajnoj mjeri sigurnost prometa. Dakle, neće biti zaustavljanja, neće biti kočenja, vozila će nekom normalnom brzinom vuda prolaziti i, kao što već imam saznanja, mještani ovog mjesnog odbora su iznimno zadovoljni zbog toga. Potvrdio je to i predsjednik mjesnog odbora Skrpčić i Pinezići. Ljudi su jako zadovoljni jer će puno će se smanjiti brzine. Ovdje se vozi po ljeti na tih par tisuća što dođu gosti, vikendaši i to. Tu su ogromne brzine, ogromne brzine. I ovaj kružni tok je stvarno puno pomoćan.
Osim sanacije raskrižja u mini kružno raskrižje, mještani su u suradnji sa ŽUC-om pokrenuli još jednu inicijativu koja će doprinijeti povećanju razine sigurnosti prometa. Da se napravi jedan pješački prelaz od raskrsnice Pinezići sa državnom cestom D104, to je ova cesta koja vodi za Valbisku, jer je jako puno ljudi se po ljetu šeću. Mini kružni tok u Pinezićima će krajem ožujka biti gotova. Na Krku je u tijeku još jedna značajna investicija. To je investicija od prošle godine, dakle to je prelazni rad, riječ je o radovima u Vrniku, to je dionica od nekih 250 metara, riječ je o radovima od nekih cirka 2 miliona kuna i tu zajedno sufinansiramo 50% općina Vrnik, 50% županijska uprava za ceste. Na prometnicama otoka Krka već su započeli proljetni radovi. U Salatićima se radi na proširenju ceste, a riječ je o redovnom održavanju. U sklopu toga je i čišćenje, dakle i širenje prometnica, čišćenje zelenila. U svakom slučaju pripremamo se već za turističku sezonu. Naknada za održavanje cesta se nije povećavala 21 godinu, pa neke investicije moramo ostavljati za neka bolja vremena. Mogli bi puno, više i bolje da imamo više financijskih sredstava, zaključio je Maršanić. Volonteri socijalne samoposluge Krug Svete Elizabete prikupljali su donacije u sklopu akcije Pomozi nam pomagati. Naglasak je bio na slatkišima i higijeni. Najčešće bude hrana, riža, ulje, brašno, pašta, konzerve što njima jako dobro dođe. Onda također prikupljamo higijenske potrepštine što je jako bitno, znači bitno održavati higijenu, čak pelene za djecu. Možete od slatkiša dječju hranu, znači to često i priskupljamo i za starije ljude. Sve potrepštine mogu se donirati svakog prvog petka u mjesecu od 10 do 14 sati na Korzu ili svakodnevno u prostorijama na Brajdi. Prepoznali su projekt, znači prije više od 15 godina i jako su humanitarno nastrojeni, stvarno je pokazano veličinu našeg grada i naših ljudi koliko zapravo su nisu škrti podijeliće od svog i malo što imaju. Ovakve su akcije hvale vrijedne i uvijek potrebne. Uvijek ima ljudi u potrebi, koliko god se neko trudi i radi, pa često vam ljudi dobiju otkaz, pa dok nađu drugi posao, tu su i djeca u pitanju. Tako da iskreno uvijek je dobro imati što više ovakvih akcija, ali evo kroz Vranjački svjetovni red imate, znači, Krug Svete Elizabete, imamo, znači, prihvatilište, imamo depol, znači, gdje dolaze beskućnici. Više je koraka tijekom procesa zatraživanja pomoći kroz samoposlugu. Najbolje može preko interneta pa naći kontakt broj. Se onda treba vidjeti spada li u tu kategoriju koja, znači, može doći po namirnici. Znači, to je prvo, to se, znači, ide na razgovor da se vidi može li zapravo netko to primati. Socijalna samoposluga pomaže oko 600 riječkih obitelji. Od glazbe do plesa. U Rijeci je obilježen Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Pokušavamo održati i očuvati našu tradiciju, njegovati običaje i prvenstveno, kažem, radimo na kulturno-umjetničkom programu. U kulturno-umjetničkom programu sudjelovalo je 75 sudionika. Što je god češća zabava, više se ljudi druže, više se ljudi poznaju, branitelji se upoznaju. S velikim brojem članova nastupilo je kulturno-umjetničko društvo Mladost. Predstavit ćemo se sa dvije koreografije, prvenstveno, znači, iz Bosne i Hercegovine i muslimanskim igrama. Drago nam je i da ćemo ljudima van domovine dočarati dan nezavisnosti, uljepšati im boravak. Ovdje smo doveli veliku grupu djece, omladine, znači, koji uče o tradiciji, o kulturi i učimo i da kultura nema granice, da se spajaju veze, kultura spaja veze između ljudi bilo kojeg područja.
a s ciljem očuvanja tradicije od zaborava, Hasan već 15 godina skuplja stare predmete. I onda sam staru tu kuću očistio, okrečio, sredio, namistio sam je sa tim starim predmetima, te sam je nazvao Bujno kuće. A to znači dobro došli svi putnici, namirnici koji vole tradiciju i običaje. A gdje god da krene, daruje prisutne. Nosim svoj stari kofer i ne praze, nego stavim unutra da lokum bombone, pa kahu, pa onda keksa, svašta nešto. To i pa da darujem malo publiku, pa da im dam i onda obično kažem, Hasu, došao si sa punim koferom, a kući Bogom ideš praznim. No svima je zajedničko jedno, prenošenje tradicije te želja za njenim opstankom. U turističkoj zajednici grada Pule je predstavljen digitalni taktilni vodič za slijepe i slabovidne osobe za grad Pulu. Prvi je ovo takav vodič u cijeloj Hrvatskoj. Inicijativa za vodič došla je od Zlatka Kuftića, predsjednika Udruge za slijepe Istre, koji je spojio turističku zajednicu grada Pule i Udrugu Snaga kulture iz Osijeka. Vidjeli smo da je to nešto što bi moglo biti interesantno. Mi smo turistička zajednica i trebamo gostima koji dođu pružiti informacije, a ovo je ploča koja pruža informacije gostima koji su slijepi, ali može i drugim gostima s obzirom da je zvučna. Vrijednost projekta je 12.000 eura koje je u tu svrhu izdvojila turistička zajednica grada Pule. Realizaciju samo je smo radili zajedno sa našim prijateljima iz Čakovca, inače programerima, jer ovo kad se gleda ovako, ovo je dosta jednostavno, unutra je ugrađen kompjuter koji se može naknadno ažurirati. Ove pozicije se ne mogu mijenjati, ali se mogu ažurirati. Internet se može povezati, može se ažurirati ako se nešto promijeni, naknadno i dodavati. Na tabli ima oko 80 govornih sadržaja na 4 jezika. Hrvatskom, talijanskom, engleskom i njemačkom. S tim da je negdje oko 60 je prilagođeno samo kulturnom povijesnim sadržajima, drugo su upute i različite informacije koje su vezane za taj grad. Sasvim je sigurno da bi turizam bio još jači kada bi bio pristupačniji osobama s invaliditetom, kazao je danas predsjednik Udruge za slijepe Istre, te pozvao sve turističke zajednice Istre da prate primjer Pule. Ulozi smo takvoj da moramo širiti pozitivnu energiju u smislu da doista i mi slijepe osobe osjetimo da smo dobro došli. Ova turistička karta imat će sasvim sigurno veliki odjek bilo kojem turistu, pogotovo kad bude to netko od osoba, kao što sam rekao, oštećenog vida. Direktorica Pulske turističke zajednice podsjetila je na današnjoj prezentaciji vodiča kako ova ustanova od 2022. kontinuirano radi na tome da bude što pristupačnija osobama s bilo kojim oblikom invaliditeta. U riječkom dnevnom boravku predstavljeni su novi brojevi književne rijeke, časopisa za književnost i književne prosudbe. Objavljujemo godišnje dva dvobroja koja su pozamašna i sadržajem, ali i brojem autorica i autora koji nam se redovito javljaju. Nastojimo pratiti suvremenu hrvatsku produkciju, ali isto tako biti i aktualni što se tiče recenzija koje objavljujemo i prijevoda. Časopis je zaplovio u treće desetljeće izlaženja. Ta vertikala koja je značajna zbog čega smo mi opstali je zapravo kvaliteta na kojoj insistiramo. I od kad postoji časopis mi pokušavamo se izdići iznad prosječnosti. Afirmacija mladih autora koji još uvijek stasaju je također temelj dugovječnosti i opstanka književne rijeke. Možemo biti ponosni na naše autore i i ove poznate autore koji su uspješni na toj sceni, a i ove mlađe koji sada stasaju. Časopis ima posebnu rubriku koju njeguju čakavštinu, a uređuje dobitnica nagrade Drago Gervais. Nema malih jezika, to su me već odavno naučili i važno je zapravo samo koliko ki u me s temi besedami stem za ikon neć napisat, neć napravit tako da ga ljudi čuju, da ga vole. Rekli su mi neki da mi ne znamo, mi nismo Čakavci, ali lepo vas je čuti.
A isto je tako lijepo čuti kako su novi brojevi književne Rijeke za 2024. godinu već u pripremi. Točno u 10 sati označen je start 5. međunarodne trial utrke u Kostreni. Ruta je zahtjevna kao i obično, naravno ovoga ima dosta brda, dosta i nizbrda, tako da treba biti oprezan pri tim nizbrdicama. Dinamičnoj ruti pridružilo se 160 trkača. Imamo iz raznih zemalja, iz Njemačke, Austrije, Švicarske, Francuske, tako i svih ovih regionalnih zemalja. Kišno vrijeme dočekalo je sudionike, no ipak nije ih obeshrabrilo. Ovo je utrka gdje se očekuje takvi uvjeti. Trči se naravno uzbrdo, trči se ne po pripravljenoj podlozi i to je također čar trejla. Danas se baš ne veselim zato što je klizak teren, ali se veselim utrci i druženju. Glavna misao mi je da čitava dođem do cilja. Svi smo svjesni da je kiša padala, da je teren dosta sklizak i moramo biti oprezni. Dakle, cilj nam je da se ne uzlijedimo, da uživamo. A niti ovo četvrti put da sudjeluje, razlog ponovnog dolaska pronalazi u zanimljivoj ruti. Prekrasne staze kroz šumu, prolazite kroz neke tvrđave iz povijesti, vidite more, vidite otoke, dakle jedan potpuni doživljaj. Rutu od 10 km prvi je pretrčao Dragan Narančić iz sportskog kluba Otočac. Utrka je stvarno super. Bilo je jako teško na početku. Držao sam treću poziciju i zadnjih 5 km prešao sam na prvo mjesto. U isto vrijeme na Župnici održavao se Kostrena Cup 2024. za mlađe od 9 godina. I osjećao se kao da igram pravu utakmicu protiv nekog jakog kluba. Trebali smo bolje igrati, trebali smo se više dodavati i potruditi se. Zadovoljni smo, dali smo sve od sebe i pokušavali smo sve što znamo. Dobro, bilo je teško, dali smo sve od sebe. Jače, ajmo Viki, ajmo Viki! Bravo, Marlo! Prvi put se igralo na novom terenu. Nastupa 8 ekipa od 2 skupine, sve zajedno 120 djece, sve klubovi tu koji su znači lokalnog iz regije. Želja je da turnir postane dio tradicijske kostrenske škole nogometa.